Završeno. Dobar posao, mali. Odmah ću pripremiti paljbu. Oružje trebalo bi puno kroz 10 minuta. Još samo koji trenutak, Marija. I imat ćeš svoju pravdu. Šta je to sad? Mislim da nas Gunn gađa svojim projektilima. Ne breka. Nekako bi je to prebrzo. To je on? Dirao si u moju obitelj! Ovo završava sad! Sada razumiješ moj bijes, bol koja me progoni 50 godina! I napravio si isti izbor kao i ja. Ti i ja nismo isti! Možeš mislit. Gdje si sad, kukavica? Znači, slažemo se oko jednog. Ovo završava sad. Ne razumijem. Šta je sad ovo? Gdje su? Tamo gore. Gdje? Višnje? Ha! Nisi pazio. Ivo, šta radiš ti? Zaustavljam tvoj zli plan! Puštaj brže na 3! Svi na 3! 1, 2, 3! Nanošaka. To nisam vidio od kako sam mrzio gledat Green Lanterna 2011. Dugo sam ju čuva za Pandakuan, a ga ove godine nije svit. Zašto si sam? Gdje su ti prijatelji? Pokušali su te zaustaviti, zar ne? Ali ti si svejedno došao. Dopustio si da te bijes obuzme. Kakav to junak napušta svoje prijatelje kako bi se osvetio? Napustio si svoju obitelj. Kako se usuđuješ njih spominjat? Zato što sam mislio da te stvarno briga. Pogotovo za onoga... Kako se zvao? Tom? No navali sad, dokrajči me! Što čekaš sad? Navali! Tu sam! Nisi dopustio da te ta bol promjeni. Ovdje. Ovo nisam ja. Što radiš sad? Pobjedio si. Osveti mi se. U osveti nema pobjednika.
Posljednji put kada sam ovako sjedio pod zvijezdama, bio sam s njom. Osjećam ovu bol toliko dugo da je sad sve što znam. Kad sam izgubio Kanđu, isto sam se osjećao. Je li te bol s vremenom napustila? Nije. Ali naposljetku sam naučio da postoji nešto mnogo jače od boli. To je ljubav koju zajedno dijelimo. Toga se trebaš držati, Shadow. Marije možda više nema, ali tvoja ljubav prema njoj zauvijek ostaje. Svjetlost sja, čak i kad zvijezde više nema. Ovaj Rusva je moja krivica. Toliko me bijes zaslijepio da sam mislio da više nemam izbora. Ali uvijek imaš izbor. I odabrat pravi nikad nije lako. A još k tome, naučio sam da kad nešto fakat zabrljaš, to ne vreš ispraviti sam. Moram bit brz. Nemoj mi reći da imaš poštapalicu. Nego kako novi ježu? I svi je obožavaju.